Obitelj patkica uči o sigurnosti u prometu. Hura! Danas učimo kako sigurno prijeći cestu i putovati. Da, mala krila zajedno, polako i pažljivo. Na cestama i ulicama sigurnost nam pomaže da rastemo. U jutarnjem svjetlu izlazimo iz kuće. Mama kaže stani, čvrsto drži krila. Na pješačkom prijelazu gledamo lijevo i desno. Crveno znači stani, zeleno znači idi, napravi to kako treba. Stani god, gledaj zim, slušaj gormi, hodaj polako. Obitelj patkica sigurna je na svakoj cesti. Držeći se za krila prelazimo pametno. Sigurnost u prometu počinje u srcu. U autu vežemo sigurnosni pojas. Klik, kaže pojas. Osjećamo se sigurno i ugodno. Crveno svjetlo svijetli, zajedno sigurni ti i ja. Dobra srca, sigurne staze, svaki dan budimo pažljivi, to je naše pravilo. Od ceste do parka veselo vičemo i kažemo sigurnost u prometu vodi nas pravim putem. Usporimo, smirimo se, uzmimo vrijeme. Svaki siguran korak tako je dobar. Veliki ili mali, svi možemo vidjeti. Sigurnost je ključ. Obitelj patkica danas se oprašta, ali male lekcije sigurnosti ostaju s nama zauvijek. Mahni rukom, nasmiješi se široko. Mi hodat ćemo i putovati sigurno danju i noću.